Mi smo uputili i preko Interpola prema kanadskoj policiji zahtjev da dođemo do nekih informacija, da one pokušaju stupiti u kontakt sa njenim prijateljima, poznanicima. Dobili smo odgovor, međutim sve informacije koje smo dobili nisu mogli utjecati na to da nam pomognu u eventualnom pronalasku. Također, od članova porodice smo u prethodnom periodu dobili i neku informaciju da je moguće, odnosno da su oni dobili neki podatak da ona eventualno boravi na području nekog manastira crkve na području BiH. Mi smo ostvarili kontakt sa svim eparhijama na području Bosne i Hercegovine. Za sad nismo dobili informaciju da je takav podatak koji smo dobili tačan.